Bingo, bingo ti poljubim. Donesu te na svijet, daju ti ime, hrane te i oblače, uče disciplini, dodjeljuju ti uloge, a onda izbace te iz kuće. I što ti preostaje? Simpa 098, pristupaš na svima, simpa meni, simpa tebi, danas sutra simpa njima. Uključu se u mrežu, novu simpu ti nabavi, danas frendove nazovi, sutra ludo se zabavi, zato odluči se odmah, svaku muku sebi skrati, tvoja simpa te čeka, u krone ti navrati. Simpa, simpa, simpa 098. Jedan poseban mjesec, 5 minuta do ponoći, 20 dobrih prijatelja i 2000 razloga za slavlje. Blagoslovljen Božić, spokojnu novu godinu želi vam Cosmopolitan Life, vaše osiguravajuće društvo. U prvim minutama nedjelje 2. siječnja u Republici Hrvatskoj je počela izborna šutnja koja će trajati cijeli sutrašnji dan kada se u Hrvatskoj održavaju parlamentarni izbori. Svoje biračko pravo već danas mogu ostvariti hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u Hrvatskoj. U nedjelju i ponedjeljak oni će moći glasovati u 47 država na ukupno 152 biračka mjesta. Novi saziv Zastupničkog doma Hrvatskog državnog sabora izabrat će se čistim razmjernim izbornim sustavom, a za oko 150 zastupničkih mjesta natječe se do sada najveći broj kandidata, njih oko 4000. Na izbore naime izlazi 35 političkih stranaka, 15 koalicija, 20 nezavisnih lista te 30 kandidata za zastupnike nacionalnih manjina. Milenijski kompjuterski bug nazvan Y2K nije ugrizao dok je 2000. prelazila zemljinu kuglu, ali stručnjaci upozoravaju gospodarstvenike i vlade da i dalje budu na oprezu. Ruski i američki nuklearni projektili ostali su u svojim silosima, a putnički zrakoplovi nisu odstupili sa svojih kurseva, dok se kompjuterski svijet nosio sa prelaskom na 2000. 89 od 170 zemalja koji izvješćuju o bugu međunarodno središte za suradnju na problemu Y2K u Washingtonu objavilo je da je 11 područja vitalnih za život, uključujući energetiku i telekomunikacije, za sad funkcionira normalno.
Nuklearne centrale u svijetu prešle su u 2000. godinu bez sigurnosnih incidenata, objavila je Međunarodna agencija za atomsku energiju. Prema priopćenju agencije koje je objavljeno u njezinom sjedištu u Beču, niti u jednoj nuklearnoj centrali u svijetu nije se dogodio incident sa posljedicama po sigurnost, a kao rezultat prelaska u 2000. godinu. Izvršene pripreme tijekom posljednjih nekoliko godina za prelazak u 2000. godinu stavlja naglasak na vrijednost međunarodne suradnje u nuklearnom području, istaknuo je glavni direktor agencije Mohamed El Baradei. Agencija je tijekom cijele noći od 31. prosinca na 1. siječnja nadzirala rad nuklearnih centrala u svijetu. Portugal je od jučer preuzeo rotirajuće predsjedanje Europskom unijom, koju u narednoj godini očekuje proširenje, uspostavljanje obrambenih načela te borba protiv nezaposlenosti. Glavni je cilj proširenje, u to uopće ne sumnjam, kazao je portugalski ministar vanjskih poslova Gama u intervjuu za list Expresso. Obrana će također biti na dnevnom redu tijekom portugalskog predsjedanja EU-om, naime postavlja se pitanje kako uskladiti predviđene vojne snage Europske unije s djelovanjem NATO-a. U ožujku Portugal će ujedno biti i domaćin posebnog sastanka na vrhu Europske unije koji će se održati na temu nezaposlenosti i gospodarskih reformi. Organizacijom za europsku sigurnost i suradnju u 2000. predsjedat će Austrija. Ona će na tom mjestu zamijeniti Norvešku, koja je OESS-om predsjedala protekle godine, a sljedeće 2001. tom će organizacijom predsjedati Rumunjska. Austrija se nada da će ove godine OESS usko surađivati s Europskom unijom u cilju ostvarenja zajedničkih ciljeva, izjavio je novi izvršni predsjednik OESS-a, austrijski ministar vanjskih poslova Wolfgang Schüssel, koji će na tom mjestu zamijeniti svog norveškog kolegu Volebeka. Nakon šoka koji je izazvala ostavka predsjednika Jelcina, Rusi su sada usmjereni na čovjeka koji je privremeno preuzeo predsjedničku dužnost kako bi unio reda u politiku i gospodarstvo zemlje. Privremeni predsjednik Vladimir Putin rekao je da podupire demokratske i tržišne reforme, a Jelcin je ustvrdio da se Rusija nikada više ne može vratiti svojoj totalitarnoj prošlosti. Mnogi Rusi, međutim, vide autoritarne tragove u bivšem dužnosniku KGB-a. Premijer Putin uživa veliku potporu javnosti u ispitivanjima javnog mišljenja i to ponajprije zbog žestokog vođenja ofenzive u pobunjenoj Čečeniji i dojma da je čovjek od akcije. Mnogi se Rusi nadaju da bi Putinova pobjeda na najavljenim predsjedničkim izborima u ožujku za Rusiju otvorila novo razdoblje stabilnosti nakon 8 kaotičnih godina Jelcinove vlasti. U borbama oko čečenskog glavnog grada u posljednja 24 sata ubijeno je 8 ruskih vojnika, a 16 ih je ranjeno, objavio je general Vadim Timčenko, član glavnog stožera ruske vojske. Timčenko je dodao kako su ruske snage ubile oko 90 čečenskih pobunjenika u samom Groznom. Stanovnici Groznog novu su godinu dočekali izloženi snažnim ruskim bombardiranjima. Privremeni ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je jučer posjetio Čečeniju, odbio je kazati kada će završiti ruska intervencija u Čečeniji. Članovi udruge branitelja, invalida i udovica Domovinskog rata djelatnika Koprivničke Podravke drugu godinu zaredom u samu ponoć na prijelazu iz stare u novu godinu položili su vijence za slobodnu Hrvatsku kod Kamenog križa podignutog na ušću Vuke u Dunav. Zajedno s njima počast poginulim braniteljima Vukovara i cijele Hrvatske odali su i članovi još nekoliko udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Predsjednik udruge Mladen Pavković istaknuo je kako je Vukovar simbol slobode, dostojanstva i svega onoga što Hrvatska jest i treba biti. Za nas, hrvatske branitelje, nove godine više nisu što su nekada bile. Za nas su to trenuci prisjećanja na drage nam suborce, sinove i očeve kojih više nema među nama, istaknuo je Pavković. I vrijeme danas na sjevernom Jadranu djelomice, a u Dalmaciji pretežno sunčano. U kopnenom području ujutro mjestimice magla. Danju promjenljivo oblačno, pri čemu ponegdje, i to uglavnom u sjevernim i središnjim predjelima, može pasti i malo snijega.
Frankov čips, bogatstvo različitih aroma i okusa. Najbolji je Frankov čips. Znamo da visoka tehnologija ne mora biti komplicirana. Svaki proizvod mora ispuniti svoju zadaću kako bi kao rezultat mogao pokloniti veselje. Samsung Digital otvara svoj svijet. Samsung Digital. Everyone's invited. This is my friend Peggy Ettinger and my son Dylan Leary. Dylan? Udovac s dvoje djece hrabro se bori sa svakodnevnim problemima. Ali prava zabava tek će početi kad se obitelj preseli u Oakland, četvrt nastanjenu čudacima. Danny DeVito, Neslomljivi Jack. Odličan obiteljski film redatelja Mašala Herskovića. Neslomljivi Jack u Foxovoj filmskoj večeri. Kralj New Yorka, odličan film Abela Ferrare iz 89. Izašavši iz zatvora, narkokralj odluči vratiti izgubljeno tržište, ali i uložiti novac u plemenite svrhe. U noćnom filmskom maratonu, kriminalistička drama Kralj New Yorka, Christopher Walken, Lawrence Fishburne, Wesley Snipes, Giancarlo Esposito, Teresa Randall. Poštovani natjecatelji Kolozova, u najnovijoj ponudi Tehno Šimunaja odsad je bogat izbor kućanskih aparata i uređaja ugledne marke Electrolux, s kojima će vam svakodnevica biti lakša i ljepša. 1111 kuna, današnja nagrada Tehno Šimunaja mogla bi vam pomoći u lakšem donošenju odluke pri kupnji. Ponavljamo nagradni zadatak od 26. siječnja. Podsjećamo vas da jednog od dnevnih dobitnika Kolozova u siječnju očekuje primamljiva mjesečna nagrada 11.111 kuna. Nazovite Kolozov 060 404 404. U magazinu Alpe Dunav Jadran. Suvremena arhitektura i urbanistika za novo lice Beča. Hidroelektrično postrojenje izdubljeno u planini. Djeca s otoka Unija zrakoplovom odlaze u školu u Mali Lošinj. Portret 90-godišnjeg austrijskog slikara Fritza Frekliha. Sudionici hrvatske političke scene pred kamerama Hrvatske televizije potpuno otvoreno. O svim aktualnim političkim događajima otvoreno s Hloverkom Novak Srzić. Svakog četvrtka u 20:15 na prvom programu Hrvatske televizije. U emisiji Pola ure kulture pogledajte. Zašto je novinar Aleksandar Vujinović optužio Ivana Aralicu? Koliko pisci posuđuju jedan od drugoga? Tko piše o drogi u Zemlji čudesa? U što su se danas pretvorila 3 mušketira? Kako su u 6. čulu milijuni dolara zarađeni na šutnji i šaptanju? Tko je sve primio Murtićevu grafiku iz Račanovih ruku? Dosadan brak. Dvoje tvrdoglavih tinejdžera, jednolična svakodnevica, ali tu nije kraj nevoljama. Sjećaš li se mene? Britanska komedija u režiji Michaela Fraina. Glume Robert Lindsay, Imelda Staunton, Tim Matthews i drugi. Don't worry about all this. I'll take care of all this. Those 2 men sitting in the car. Naći ćemo nekoga da nas preveze u Krnje. Iz kinoteke hrvatskog filma Nije bilo uzalud. Prvi igrani film Nikole Tanhofera, snimljen 1957. Priča o mladom liječniku koji iz Zagreba odlazi na selo. Nakon nekog vremena on je u dvojbi.
pobijediti primitivizam poratne seoske sredine ili vratiti se u grad. Glume Boris Buzančić, Mira Nikolić, Zlata Perlić, Zvonimir Rogoz, Antun Brdoljak i drugi. I vodeno ognjeno. Svjetlo je oduvijek bilo misterij i simbol. Bez njega nema života na zemlji. Ali svjetlo je i kreativni izazov za umjetnike. Što igra svjetla i sjene znači fotografu, a što arhitektu? U noćnom brzoglasu o tome govore Damir Fabijanić i Ljubomir Miščević. Kamenac nam predstavlja veliki problem, jer nedovoljno gusta sredstva za njegovo odstranjivanje djeluju i na mjestima gdje to nije neophodno. Ovo je novi CIF, odstranjivač vodenog kamenca. Zbog njegove gustoće učinkovito odstranjivanje kamenca od sada je lak posao. U usporedbi s drugim odstranjivačima kamenca, gusti CIF svoju snagu usmjerava samo ondje gdje je doista neophodna. Rezultat, besprijekorna čistoća bez kamenca i nakon sušenja. Novi CIF, učinkovito i pouzdano rješenje za vodeni kamenac. To je snaga CIF-a. Ima li boljih sredstava za lakše disanje? Konačno, evo nečeg boljeg. Airwaves, nova Wrigleyeva guma za žvakanje za disanje s lakoćom. Odličnog je okusa, žvakanjem oslobađate val za valom brzo djelujućeg isparavanja mentola i eukaliptusa, što pomaže da se vaš nos pročisti. I to se nastavlja i nastavlja. Nova Wrigleyeva guma za žvakanje bez šećera. Airwaves, žvačite i dišite s lakoćom. Sara Picasso, mašta prije svega. Ne možete ni zamisliti što sve Citroen može učiniti za vas. Calgonit tablete s dvostrukim djelovanjem, broj 1 u svijetu. Jedinstvena dvostojna tableta sada pruža još više, jer ima 30% veću snagu čišćenja. Tablete Calgonit Plus uklanjaju i one ostatke hrane koje obične tablete ne mogu potpuno ukloniti. Razlika je očigledna. Novo i još bolje. Tablete Calgonit Plus i s mirisom limuna. Tablete Calgonit Plus. Nenadmašivo čisto. Rekao sam vam, dobit ćete kvalitetu i niže cijene. Mercatone je najbolji. Izabrali ste dobro. Mliječni proizvodi s oznakom Belje pružaju jamstvo boljitka, trostoljetnim iskustvom i znanošću do zdrave prehrane. Belje. Framed her for his murder. Now she can't be convicted again. Tommy Lee Jones. You ever arrest anybody you thought was innocent? Ashley Judd. Hello, Nick. Did it do something? What are you talking to me for? She's the one with the gun. I u najtežim uvjetima Granobil štiti usta i ždrijelo. Granobil protiv grlobolje i promuklosti. U svim ljekarnama Diet Farm.
Kao i kod kuće, vaš novac uvijek uz vas. Uključite se u nagradnu igru. Osvojite karte za finale Lige prvaka. Privredna banka Zagreb.